Dom zdravlja stiže u naselje Sjever. Pripremni sastanak oko izgradnje doma zdravlja u naselju Sjever okupio je investitore u gradskoj upravi. Centar koji će pružati primarnu zdravstvenu zaštitu gradit će se na zemljištu u vlasništvu grada Zaprešića, a njegova ukupna površina iznosit će oko 1200 metara kvadratnih. To je investicija koja radi 4 investitora, grad Zaprešić, Dom zdravlja Zagrebačke županije, ljekarne Zagrebačke županije te Zavod za javno zdravstvo. Vrijednost ukupne investicije planske bi trebala biti negdje između 8 i 10 milijuna kuna, jer se upravo sada pripremaju tenderi za javni natječaj. Mi očekujemo javni natječaj u sljedećih 10 do 15 dana, sredstva su osigurana. Objekt će sadržavati nekoliko ordinacija opće medicine te pedijatrijsko i ginekološko ordinaciju. Na katu će biti smješten Zavod za javno zdravstvo, a investitori su u pregovorima sa kardiovaskularnom poliklinikom Magdalena iz Krapine oko otvaranja podružnice u sklopu novog doma zdravlja. Otvorenjem pečenjare Zaprešićko športsko ribolovno društvo Šaran proširilo je ponudu na jezeru Zajarki. ŠRD Šaran tom je prigodom organizirao proslavu na koju su pozvali sve donatore i prijatelje društva. Napravljeno je znači pečenjara, ima iza tamo dve kućice, znači koje koriste nama ribičima, a i našim građanima u gradu Zaprešiću, ali inače dolaze građani iz Zagreba koji su to prepoznali vala preko internet stranice, jer svaki vikend ima događanja par recimo obitelji koji tu nešto slave. Bit druženja je da smo pozvali, kako se zove, znači naše gradske vlasti, županiju, sve naše sponzore koji su nam to omogućili i pomogli da do toga uopće dođemo. Ostalo je samo nogometno igralište i s tim bi završili svoj cilj koji smo si zadali za 12 godina. Uz prethodnu najavu, svi građani slobodni su koristiti prostore i usluge športsko-ribolovnog društva Šaran. U okviru radionice Zaprešić, Centra za rehabilitaciju Zagreb, od 2005. godine djeluje Udruga za promicanje kvalitete života osoba s posebnim potrebama Ivančica. Udruga je osnovana na inicijativu roditelja čija su djeca uključena u radionicu, a s ciljem da se zajedničkim djelovanjem poboljša kvaliteta života osoba s posebnim potrebama i njihovih obitelji. 2005. kad smo osnovali udrugu, onda smo organizirali projekat Četvrtkom zajedno i tu se svaki četvrtak od 14 do 16 sati okupljamo roditelji svi, radimo u kreativnoj radionici, uređujemo unutra radionicu, okoliš, pomažemo u svim radovima koji se tiču radionice Zaprešić. Od tada pa do danas možemo samo reći da je puno toga napravljeno za osobe sa posebnim potrebama u ovih 10 godina i mi smo roditelji prvenstveno jako zadovoljni. Ja sam jedna od presretnih mama zato što je moj David uključen u radionicu jer je jedno 2-3 godine nakon završene srednje škole bio doma i nisam znala šta ću s njim. On se tu fino socijalizira, osjeća se koristim, ispunjen i što je ono što je nama svima roditeljima potrebno, takve djece, međusobno se razgovaramo. Zapravo to je jedno druženje da je, vi ni ne možete shvatiti koji su to problemi, šta proživljavamo, onda kad vidite kako se koji roditelj nosi, odmah ti je lakše. Djelovanje udruge zasniva se na praćenju oblika rehabilitacije i potpore osobama s posebnim potrebama, informiranju roditelja i obitelji o pravima i mogućnostima zbrinjavanja, te predlaganju mjera i propisa nadležnim tijelima i službama. Udruga se posebno ponosi odličnom suradnjom s gradskom vlasti. Suradnja između udruge i grada Zaprešića sa poglavarstvom cjelokupnim je od prvog dana na najvišem nivou. Nemamo se što potužiti, ovo što smo stekli u 10 godina od kad djeluje Centar za rehabilitaciju tu sa radionicom i mi kao udruga, možemo samo pohvaliti i bivšeg gradonačelnika Morovića i sada gradonačelnika Turka koji je nastavio isto onim tempom raditi što se tiče populacije ovih osoba s posebnim potrebama. Udruga Ivančica i grad zajednički su financirali izgradnju i postavljanje nadstrešnice u prostoru radionice. Uvijek smo vani, kad je lijepo onda uvijek jedemo vani i ponekad zalijevamo cvijeće, onda se uvijek idemo šetati. Radionica trenutno okuplja 20 korisnika. Volim biti u radionici. Zašto? Zato mi je lijepo.
Roditelji osoba s posebnim potrebama te svi zainteresirani građani moći će saznati više o djelovanju udruge Ivančica na infopunktu 11. rujna u razdoblju od 11 do 13 sati. Početkom školske godine policijska postaja Zaprešić planira provođenje mjera sigurnosti u blizini škola kako bi se najmlađi sudionici u prometu zaštitili od mogućeg stradavanja. Djelatnici policije provest će ih u smislu svakodnevne nazočnosti u zonama škola i sankcioniranju vozača koji krše prometne propise. Ovim putem apeliraju na vozače da se pridržavaju propisanih zakona o sigurnosti prometa. Tijekom ovog mjeseca provest će se i preventivna akcija nadzora brzine kretanja na području jedne od osnovnih škola. Srednja škola Ban Josip Jelačić nastavlja s provođenjem programa Obrazovanje odraslih. Prijave za upis traju do kraja mjeseca. Upisujemo i ove godine određene trogodišnje programe, to su prodavač, kuhar, konobar i slastičar. I četvrogodišnje programe obrazovanja strukovne, dakle to su programi hotelirsko-turistički tehničar, ekonomist, komercijalist i turističko-hotelirski komercijalist. Nastava je prilagođena potrebama polaznika, pa se u pravilu organizira u večernjim satima, ponedjeljkom i utorkom, te svake zadnje srijede u mjesecu od 18.30 do 21.30. Dva su razloga osnovna zašto upisuju. Jedan je da bi dobili dvije diplome i sa time bili konkurentni onda na tržištu rada. A drugi razlog je koji isto jedan dio naših polaznika na moje veselje koristi, a to je državna matura i upisi na fakultete. Imali smo i u ovoj generaciji polaznika koji su nakon uspješno završenog programa također uspješno upisali fakultete. Tečaj plesova i manira 18. i 19. stoljeća počinje 20. rujna u 19. sati u Marijinom dvoru Lužnica, a završava 20. studenog balom u plesnoj dvorani. Voditeljica tečaja je Lidija Gašpar, predsjednica udruge Plemička mladež. U Duhovno-obrazovnom centru Marijin dvor u Lužnici od 22. rujna do 17. studenog organizirat će se jesenski tečaj slikanja u tehnici akvarela. Tečaj će se održavati pod vodstvom akademske slikarice profesorice Željke Bašlin svake srijede od 16.30 do 18.30.